ali da bi mi izašli iz patnje mi kroz patnju moramo proći mm -hmm. to je zapravo jedna ono što razlikuje možda e, ovo o čemu mi sada govorimo i ovaj svjetonazor ili, ili ovu, ovu jednu razinu o kojoj mi go, e, govorimo od možda tog nekog mentaliteta koji vlada ili je trendi da moraš uvijek biti nasmijan, uvijek moraš biti da, happy, da. misli pozitivno pa će sve biti <laughs> da, u redu da, da. i tako dalje. I onda se čovjek zapravo koji doživi e, takve mračne ove još osjeća i kriv kao, kao da ne s njim bi nešto nije u redu. Da, da. Naravno da ti je teško. Pa to su užasni gubici. Pa da. to je pre, pa naravno da si očajan. da. da.